evo ja sam stanar ove nesretne zgrade, opet je pukla cijev, nije prvi put, ovo je drugi put, još jedna poplava, sve je počelo sinoć, oko 8:30 na večer, zašle su službe, bio je gradonačelnik, rekli su da su zaustavili vodu, međutim cijelu noć voda i dalje curi u podrumu i to vruća, tako da je sve organizacije, sve instalacije su mokre i ne znam kada će se to riješiti. Ovo je